Od seljaka sve počinje i na njemu završava. Poruka je demokratskog HSS-a sa skupa u Trnavi, gdje je usvojen plan i program rada na nacionalnoj i razini Osječko-baranjske županije. Seljak je totalno uništen. Selo nam propada. Pogledajte samo danas dok ste išli putom danas do Trnave, svaka druga žaluzina je zatvorena. Selo će izumrijeti bude li se nastavilo ovako. Bude li nada, vlada krenula ovim tempom koje što je započela, to je problem za hrvatsko selo, jer do sada ni jedna vlada, pa ni ova, nije pomogla hrvatskom selu. Ono što hrvatska vlast smatra Pongrac treba napraviti, jest imati prije svega komunikaciju s građanima i dobre namjere. Nema prosperiteta dok ne bude se promijenila vlast, dok ne bude došla, kako da kažem, dok ne bude došla neka jedinstvena vlast. Ne znam kako je onda to bilo jedinstva. Vlada nacionalnog jedinstva. I danas tvrdim da je najpotrebnija vlada nacionalnog jedinstva. Da se sluša i jedna stranka, i druga stranka, i treća stranka, i na kraju da se sluša i DHSS. Da se sluša i ljudi, oni koji žive od sela, koji žive za selo. Tako u DHSS-u razgovaraju sa svima s kojima bi potencijalno mogli u koaliciju. Za sada jedino još, kaže Pongrac, nisu razgovarali s HDZ-om i SDP-om. Mi smatramo za najveća krivca trenutnog stanja u državi. Sa svim strankama koje budu željele razgovarati o napretku i boljitku Hrvatske, mi smo za. I mogu ja reći da mi u Osječko-baranjskoj županiji DHSS, mi stojimo odlično. Mi imamo 22 općinske organizacije do sada napravljene. To moguće, ja vjerujem da nema SDP. Koja se recimo kao druga stranka na nivou države. Nemaju to. Mi imamo 22 organizacije, imamo 2 županijska vijećnika, imamo 23 vijećnika u gradovima i općinama. Mi smo imali temelje. Mi smo svi nastali iz HSS-a. Nažalost, ova nesreća nas je uništila. Mi smo svi morali izaći iz HSS-a. Nauk braće Radić, kaže Pongrac, živi u DHSS-u, a ne u manjini koja vlada HSS-om. No imali nade za pomirenje? Da, dobro ste postavili pitanje. Postoji nada, ali nada je srušena u trenutak kada je na čelu s druge strane Krešimir Beljak. Pa sjetimo se samo kakve gluposti i šta je on sve govorio. Da li to govori predsjednik najstarije stranke u Hrvata? To su floskule njegove i on je živio od obmana i laži. Iz demokratskog HSS-a najavili su borbu za zaštitu hrvatskih prirodnih resursa kao jednu od ključnih za opstanak Hrvata.